Evo ti primjer treninga gornjeg dijela tijela za sportaše. Krećemo s naprednom varijantom pliometrijskih sklekova, dakle ovo možete raditi kada možete napraviti par komada sklekova sa pljeskom. Nakon toga slijedi vježba za razvoj eksplozivne snage mišića trupa. Ova vježba korisna je za sve sportaše čiji sport zahtjeva nekakve eksplozivne rotacijske kretnje. Prethodne dvije vježbe više su bile usmjerene na komponentu brzine, a sada slijedi vježba koja zahtjeva i proizvodnju sile te velike brzine. To će biti izbačaj utega iznad glave škare tehnikom. Ova vježba razvija snagu, a snaga je ništa drugo nego proizvodnja što veće sile u što kraće vrijeme. A složit ćemo se da je to izuzetno bitno u gotovo svim sportovima. Sada slijedi vježba koja je usmjerena isključivo na proizvodnju sile, dakle ona razvija jakost i radi se u manjem broju ponavljanja, a to je 3 do 5 ponavljanja. Sada slijedi veslanje u pretklonu i tom vježbom gađamo leđe mišiće u većem opsegu ponavljanja i ciljamo hipertrofiju mišića. I za kraj vježba za razvoj jakosti trbušnih mišića, a za svaku vježbu ćeš imati broj serija i broj ponavljanja i optimalne kilaže u opisu ovog videa. I ako ti se sviđa ovakav sadržaj, zaprati me za još više korisnih savjeta o treningu sportaša.